Ja ne znam kakove me još patnje čekaju u životu. Kakovi zmajevi još vrebaju pred mojim vratima. Čini mi se barem da sam prešao kroz sve ljudske patnje i povrh toga. Ali tko to može znati? Može biti da je naša sposobnost za patnju neizmjerna. I u tome je baš čudo. Čovjek s jedne strane ima više patnje, s druge strane je lakše podnosi, nego ma koje životinje. On čak nalazi ljepotu u tome, da sam sebe dovodi u očaj, te da uvećava i uljepšava i uzveličava svoje patnje. Bio sam u tamnici, u ih znanstvu, vidio sam kasarne, institute za trovanje mozga, sagriješio sam, gladovao sam, imao sam slabe cipele, bio sam pomalo i bolestan, mislio sam da ću poludjeti. Došao sam često zbog svoje netaktičnosti u sukob s većinom sila. Ostao sam na koncu na drumu, sam, s pogubljenim rukopisima, s općenitim podcjenjivanjem mojega rada. Htjedao gotovo da prestanem intelektualno raditi, ali badava. Duh se javlja, kada on sam hoće, te vas sili da radite. Baš u toj neodoljivosti je razlika između profesije i poziva. Htio ne htio, moram ostati što jesam. Literat. Nevjerojatne se svireposti dešavaju pred našim očima. Reklo bi se da je cijelo čovječanstvo poludjelo. Protiv živih ljudskih duhova počinjena su bezimena zločinstva, prema kojima su nakaženja katedrala ili bombardiranje arhitektonskih spomenika naprosto šala. Ljudske autonomne savjesti jesu tamanjene kao stjenice i taj se cinički događaj priznaje bez okolišanja. Mi se pitamo vrlo često u kakvoj basni živimo. Jesu li ovo ljudi ili divlji zvjerovi oko nas? Ideja autonomije čovjekove savjesti izgleda da je izgubila svaku vrijednost. Pa zločinstva, nedjela i sablazni koje se sada dešavaju nisu počinjene više od neupućene dječice. Njih prave naprosto ovlašteni državnici, opunomoćeni predstavnici svojih zemalja, vlastodržci i mogućnici uopće. Oni počinjuju jedna zločinstva, a ovlaštuju druga. Svaka iskrena kritika je isključena. Ako je ima, to je također kritika po komandi. Kao što su nedjela bila izvedena po komandi. Svaki je prosvjed unaprijed zagušen. Ogromna većina naroda, dakle, stradava nalazići tek u basnama crkava, u lošoj umjetnosti kinematografa i novinarskih feltona, u alkoholu, pomoć i utjehu. Stvarnost je i zakon trpjeti i čutati. Na bezimena zločinstva može samo da se grči šaka prema nebu i tu prestaje sve. Apostoli zarobljenoga naroda dižu se u poziv osloboditeljskih tribuna, no vrlo veliki broj njih klone od težine borbe ili od privlačnosti kapitala. Drugi bivaju oboreni ili satrti u prašinu. Nije li nas dakle stid što smo daroviti, a neplodni? Što za jedno veče potrošimo više soli nego je stavimo u jedan svezak? I što sve svoje najljepše, najčasnije ideje potrošimo po kafanama, u dokonim časkanjima, koja možda stvaraju besjednike, ali ne potpune ljude i časne karaktere. Razmišljao sam o svemu tome, pa sada ne znam je li druge stid, ali ja znam da je mene stid. Peče me obraz i sve me boli, što ipak pored svih zapreka, pored svih prijekih sudova i smrtnih opasnosti, nisam ustao na lažne proroke, na zavađače naroda, na slavitelje rata. Ustanimo jednom za ljudsku dušu, za otkupljenje čitavoga čovjeka, moralnog i ekonomskog. Navijestimo rat svim tiranijama, svim tlačiteljima jezika, naroda i plemena. Budimo jednom na koncu konca ono što nijesmo nikada integralno bili. Budimo ljudi. Ustanimo za ljudsku svijest, za dobrobit čovječanstva, za svakom dušom, za svakim čovjekom dobre volje. Zato jer je svaka duša bratska, jer je svaka duša sestra naše duše. Ona sama u drugom izdanju. Nastojanje zemaljske misli da iz sebe izvine i stvori duh božanstva. Jer nije Bog stvorio čovjeka, nego se čovjek i čovječanstvo trudi da stvori Boga, izvijajući ga integralno iz žarkoga duha svojih misli i osjećaja. Kada se dakle obistini to, čovječanstvo pretvori u djelo sanje svoje najbolje duše, znaćemo da je stvoreno kraljevstvo duha. I tada ćemo znati da nas je sam Bog obašao.
tako budi. Oni imaju visoka čela, vijorne kose, široke grudi. Od gromora njina glasa šuma i more se budi. A kada rukom mahnu, obzori svijeta se šire i bune i prodiru uvis u etire. Ali za svoju snagu oni su zahvalni patnji, bijedi, sužanjstvu, gladi i njinoj crnoj pratnji. Oni imaju snagu vjere što tinja u mraku i sunce u oblaku. Oni imaju polet orlova, srčanih zračnih ptica. Oni poznaju pjesmu naših najdubljih žica. Za svijet u slobodi, za svijet u ljepoti. Ljudi svojih djela, djeca svojih ruku, rođena u plaču, sazrela u muku. Njena muška desna neprestano zida dvore čovečanstva. Dom Prometeida. I gdje tinja savjest kao iskra sveta. Oko njih se kupi orijaška četa za slobodu prava. Ali u samoći njihova je glava. Ispravna i čista povrh mračne rulje. Gdje ih ne razumiju glupani i hulje. Kao vršak divnih zelenih jablana, režući do munje vedri obzor dana. Tako uistinu do njih vode puti, gdje se pojas rijeke u dolini sluti, gdje se sitno cvijeće, plavi, ruji, žuti, nagnuti u ponor nebeskoga svoda, dok crvena jesen drumovima hoda. Mi stupamo bijelim dolom u tišini, oni sami, gordi, dršću u visini. Muče revnu zjenu ili žednu opnu, što ne mogu da nas uvis popnu. Povrhnjina vrška, gdje se pjesme gnjezde, samo vile lete ili bure jezde. A nad njima sunca, samo zvijezde, zvijezde. Bukom te vreve i sredine tjesne, ja uho pružam za glasove tajne i donose mi utjehe beskrajne, ponavljaju mi pjesme urnebesne. Uhodim kako moje misli bijesne teku u gorke suze živodajne i sluti muru gdje će strašne tajne gromadom crnom zgnječit noći nesne. Tko sam i što sam? Što ću, koga volim, što tražim, kuda idem, začim, lutam, uzalud nebo za odgovor molim. Tajanstvo stvari i života zebe. Ne poznajem ništa, a najmanje sebe. Ima dosta bolesnih i žalosnih kuća. Žutih i crnih, sivih i mračnih, s dosta plijesnih starine. Ima ih od blata, ima od šiblja i pruća, u kojima se od žalosti i bijede vene. Ima domova što su po sebi grešni, rđavi osjećaji. Ima stanova što su grobnice epohe prošle. Odjela u kojima se migrena i glavobolja gaji, skrivačnica kojima su sve kletve i hule prošle. U jednim drug mrzi druga i čovjek zajednicu. U drugim sin mrzi oca i porod porodicu. U svima
svak kune tuđe oči, spletku i zajednicu, u stravi odbacuje svete i bogorodicu. Ima kuća u kojima caruje prava pošasti kuga. Ima kuća u kojima rastvorni mijazmi se gnjezde. Pokri ih živim vapnom, prospi ih pokrovom luga, zatvori prozore njine da ne bi vidjele zvijezde. Ima kuća gdje muški nekrive žene tlače, drugih gdje divlje pleme ubija živahnu djecu. Ima vrata gdje kvake prave sinđire znače. Ima kuća gdje je ropstvo zločinu nametnuto i svecu. Ima Sodoma što ih požar samo može da liječi. Ima zatvora što nije dosta da se sruše. Ima ognjišta gdje se i kretnja k svjetlu priječi. Lednica u kojima se svi poleti k zdravlju guše. Njima treba razoriti temelje i brisati zadnju stopu. Nek se na mjesto građe bezazlena zemlja vrati. Rasparati paučinu i čađu visoko na stropu, tražiti da se odšteta jednom stanaru plati. I zato mrzim te kuće i volim ljekovito bilje. Volim stazu u kolibe u samoći planina. I kličem njima. Ja bježim i zaklanjam se u spilje. Jer htjele ste okrasti čovjeka, svoga najboljeg sina. Blaženo jutro koje padaš u svjetlom slapu u tu sobu. Već nema rane da mi zadaš. Počivam mrtav u svom grobu. Možda ćeš ipak da potpiriš pepelom iskru zapretenu. Jer evo, trome grudi širiš čeznućem suncu, jorgovan. Dijeliš mi neke tihe slasti kad u tvom zaru vidim knjige na polici i cijeli tmasti vidik te sobe pune brige. Za mene ipak nešto fali u ovoj uzi bez raspeća. Na dragoj usni osmijeh mali. U čaši vode kita cvijeća. Blaženo jutro koje padaš sa snopom svjetla u tu sobu. Već nema smrti da mi zadaš. Vrati ljubav ovom jobu. Ne boj se, nisi sam, ima i drugih nego ti koji nepoznati od tebe žive tvojim životom. I ono sve što ti bije, čuj, što sni gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom. Ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Mi smo svi prešli iste putove u mraku, mi smo svi jednako lutali u znaku traženja. I svima jednako se dive. Sa svakim nešto dijeliš i više vas ste isti. I pamti da je tako od prastarih vremena i svi se ponavljamo i veliki i čisti. Kao djeca što ne znaju još ni svojih imena. I snagu nam i grijehe drugi s nama dijele. I sni su naši sami iz zajedničkog urela. I hrana nam je duše iz naše opće zdjele i sebični pečat jedan nasred čao. Stojimo čovjek protiv čovjeka u znanju da svi smo bolji međusobni. Svi skupa tmuša. A naša krv i pora svih nas u klanju opet je samo jedna historija duša. Strašno je ovo reći uho oholosti. No vrlo srećno za očajničku sreću da svi smo isti u zloči i radosti i da nam breme kobi počiva na pleću. Ja sam u nekom tamo neznancu i na zvijezdi daleko je raspreden, a ovdje u jednoj niti, u cvijetu ugaslom, razbit u svijetu što jezdi, pa kad ću ipak biti tamo u mojoj biti? Ja sam ipak ja, svojeglav, i onda kad me nema.
Ja sam šiljak s vrha, žrtovan u masi. Ova si ono, ja živim i umirem u svijema. Ja bezimeno ustrajem u braći. Ove pjesme, to nisam ja. Iako sam ih ja napisao. Ovi jauci, to nisam ja. Premda sam ih zbilja uzdisao. Moj pravi život. Ja sam samo disao. Jer ja živim i kad pjesma umre. Ja živim i kad patnja mine. Ima u meni nemira dragog, a ima i moje širine. Ja puštam i drugog da govori za me, a i sam govorim druge same. Ja ne marim čovjek biti ako sam umio ljude bogovski reći. O ja! O ja! Ja sam od sebe i manji i veći. O ja! O ja! Moj drugi i moj treći. Ja ne sanjam o sreći. No, ne sumnjam o sreći. Gle ovog dvojstva i trojstva mojeg. Ima u meni i tmine. No ima i vedrine. I moja divna sloga. Zatina. Zatina.